Naime, ono što vidimo iz aneksa je da se smanjuje veličina građevinskog objekta za 1/3, za 9000 kvadrata, znači sa 21 na 14000 kvadrata. Isto tako smanjuje se i veličina igrališta za 5000 kvadrata. Sve skupa bit će manje 20% od predviđene kvadrature. Koja bi trebala preuzeti sve poslove u vezi gradnje koja se nije spominjala do sada u ugovorima između grada i HNS-a i zaključcima o davanju prethodne suglasnosti o gradnji, niti ugovoru o zakupu. I također sumnjamo u to da pojavljivanje te tvrtke zapravo u koliziji sa prethodnim ugovorima. A može komentar samo kad... Iako znamo da su mnoge stvari bile vrlo površno odrađene i sam natječaj arhitektonsko-urbanistički se nije odnosio upravo na česticu na koju se treba odnositi, nisu bili riješeni imovinsko-pravni odnosi, postojala je opasnost da crkva uloži žalbu na građevinsku dozvolu. Ugovor koji je bio prvi sastavljen bio je prilično šlampas, da tako kažem, međutim HNS je insistirao da se svi poslovi pripremni što prije obave da bi se moglo započeti izgradnjom. Čak je i postojala prijetnja od strane HNS-a da će to ulaganje premjestiti negdje izvan granica grada Zagreba, na primjer u Veliku Goricu. Dakle, sve je upućivalo na to da bi radovi mogli uskoro krenuti, a kao što vidimo, prošlo od tada 2,5 godine, a još niti prva lopata ovdje nije zakopana. Većina Zagrepčana zaboravlja da gradonačelnik nije najviše tijelo, nego gradska skupština. Na neki način ovaj prijedlog aneksa ugovora koji smo skoro jednoglasno osvojili prije 2 godine je zloupotreba gradske imovine u sklopu privatnog interesa koji se sada očituje u novoj firmi koja ulazi danas, a na štetu prije svega Atletike. Atletika bio je jedan od glavnih uvjeta uopće da razgovaramo o gradnji takvog jednog atletskog nogometnog centra, a na kraju i svih građana, prije svega građana Maksimira i Svetica, koji su jasno svoje stavove iznijeli prije 3 godine i svojim javnim protestima. Svakog zastupnika bi on u formalnoj većini ili u oporbi da glasa prema savjesti i u interesu građana grada Zagreba.